Dragi moji učenici 3. B razreda, dragi moji bitići, evo nas na početku novog sata iz matematike. Danas ćemo ponoviti geometrijske likove koje smo učili u prvom razredu. Kao što vidite, prvi geometrijski lik koji je dio ravnine zove se krug, pravokutnik, kvadrat i trokut. Danas ćemo se malo više pozabaviti geometrijskim likom krugom. Sjećate li se možda kako smo krug dobili, od kojeg geometrijskog tijela smo mogli opcrtati jednu plohu u ravnini? Prije nego što zaključite i sami o kojem se geometrijskom tijelu radi, pogledajte malo prirodu oko sebe. Promotri ove fotografije i slike. Što primjećuješ? Oko tebe se nalazi jako puno predmeta i stvari koje imaju oblik kruga. Kao što vidiš na ovoj slici, ovdje sami su kotači i imaju oblik kruga. Prozor, koji se zove inače u arhitekturi rozeta, ima oblik kruga većeg i manjeg. Naravno, sada imate i ovdje ovu metu za pikado ili poklopac za kanalizaciju ili čak izgled CD-a u našim igricama u World Wall. Promotri i ove fotografije i slike. Prva slika je presječna naranča. Kao što vidiš, naranča ima izgled kruga. Ovo su olimpijski krugovi. Naravno, ono što vi jako volite je i sama pizza. Ima izgled kruga. No, naša Lada je, učeći o biciklu, pronašla onaj poznati naš drveni bicikl iz pjesme. U spomen Ferdi Ladiki. Prisjeti se i ovoga. Naravno, valjak je geometrijsko tijelo koje ima dvije ravne plohe i jednu zakrivljenu. Ovaj patuljak nam govori o tome kako je obojio jednu ravnu plohu valjka. Stavit ću valjak na papir tako da ta ravna ploha valjka leži na papiru. Uz zakrivljeni brid valjka olovkom ću povući crte. Uklonio sam valjak i na papiru je ostala nacrtana njegova ravna ploha. To je krug. Sad ste se sigurno sjetili o čemu se radi. Nakon svih ovih promatranja, danas ćete naučiti nešto o krugu i kružnici. Usporedit ćemo ih i naučit ćemo što je to središte kruga i kružnice. Opišimo kako izgleda šestar. Vrh šestara, vršak ili igla, otvor šestera i olovka. Danas učimo što je to kružnica i što je krug. Uoči i usporedi. Krug je dio ravnine. Kružnica je zakrivljena, zatvorena crta, a crte znamo da su skupovi točaka. I krug i kružnica imaju svoju središnju točku. U svojoj bilježnici možeš započeti raditi prema primjeru. Označi točku u kojoj će biti središte kruga. Imenuj točku slovom S. Uzmi šestar. Raširi otvor šestera za duljinu zadane dužine. Dužina je u ovom trenutku proizvoljna. Zatim ubodi oštri vrh šestera iglu u središte, odnosno u točku S koju si nacrtao ili nacrtala u svojoj bilježnici. Sada, lagano držeći vrh šestera s tri prsta, ocrtaj rub kruga. Budi pažljiv
Radi to precizno, malo nagni šestar i nacrtali smo kružnicu. Nacrtali smo kružnicu, a da bismo dobili krug, unutrašnjost kružnice pobojat ćemo i dobit ćemo krug sa središtem u točki S. Naučimo. Danas smo koristili šestar. Naučili smo dijelove šestara, kako ga koristiti. Naučili smo da pomoću šestara možemo nacrtati kružnicu koja je zakrivljena crta sa središtem u točki S. Znamo da je krug dio ravnine sa središtem u točki S. Kružnica je crta koja omeđuje krug. Krug je dio ravnine omeđen kružnicom i S je središte kruga i kružnice. U svoju bilježnicu nacrtaj krug, kružnicu, napiši što je krug, što je kružnica i nauči da krug i kružnica imaju točku S koja je i njihovo središte. Za današnji sat matematike ti treba udžbenik stranica 75 koju ćeš riješiti, radna bilježnica 70 stranica, vježba je raditi šestarom, prenosi duljinu neke dužine, onako kako je zadano u zadacima, koristi se šestarom, radi u svojoj bilježnici i ne trebaš slati zadaću, ali zato fotografiraj sebe ili neka te netko fotografira kako držiš šestar dok crtaš kružnicu. Vježbaj na bilo kakvom papiru različite kružnice i krugove. Želim ti ugodan rad i nemoj se piknuti na iglu.